Već za mjesec dana poduzetnici će se moći prijaviti na prve javne pozive koji će im omogućiti realizaciju projekta i poboljšanje uvjeta rada. Program E-impuls, nastavak je poduzetničkog impulsa iz 2015. godine, osigurava puno veća sredstva, čak do 10 milijuna kuna. Pogodnosti zakona koriste se i u Brodsko-posavskoj županiji. Zakon omogućuje razne pogodnosti i povlastice za poduzetnike od oslobođenja poreza na dobit u cijelosti ili dijelom, ovisno o uvjetima koje ispunjavaju kroz taj zakon, do dobivanja poticaja za edukaciju svojih radnika. Usmjeren je na brojne aktivnosti. Usmjeren je na proizvođačko-prerađivačke aktivnosti, na istraživačko-razvojne aktivnosti i turističke aktivnosti. Sve ovo smatraju u ministarstvu potrebno je približiti poduzetnicima. Zato je zakon u posljednje vrijeme bio podložan promjenama. Novosti jesu pripremljene u onom dijelu u kojem hoćemo sredstva koja su dostupna poduzetnicima i jedinicama lokalne uprave i samouprave kroz EU fondove, znači hoćemo poboljšati kroz ovaj zakon o poticanju ulaganja. Jer dodaje, poduzetnici uglavnom ne znaju da se s jednim projektom mogu kandidirati i prema strukturnim fondovima Europske unije, ali i prema zakonu o poticanju ulaganja Ministarstva poduzetništva i obrta. Dobre su to vijesti i za ostale gospodarstvenike. Raširen je spektar onih koji mogu doći i ostvariti poticaj kroz Ministarstvo poduzetništva. Ima tu dodatna kategorija, znači i hrvatskim braniteljima i ženama, poduzetnicima i posebnim kategorijama, znači invalidima, tako da ovaj put idemo stvarno dosta široko. Pritom će se bitno smanjiti administracija. Umjesto dosadašnjih 180 dana i 6 koraka u prijavi, postupak prijave projekta traće čak duplo manje. Ušteda vremena i više planiranih sredstava ističu, znači će i veći broj prijavljenih projekta i u konačnici osigurati dugo očekivano jačanje poslovnog sektora.